Povodom 25. obljetnice smrti svete majke Terezije i spomendana ove svetice, zajednica Albanaca Primorsko-goranske županije organizirala je u nedjelju 4. rujna hodočašće u svetište majke Božje Trsatske. Prigodan program započeo je kupljanjem kod kipa svete majke Terezije, nakon kojega su slijedili prigodni govor i koncert, te kao vrhunac slavlja dvojezična sveta misa koju je predslavio don Krist Đerđi, misionar Albanske katoličke misije u Hrvatskoj, u koncelebraciji gvardijana Trsatskog svetišta fra Krunoslava Kocijana i župnika župe svete Ane na Gornjoj Vižici velečasnog Marka Gregića. Propovjed na albanskom uputio je don Đerđi, a na hrvatskom fra Krunoslav. Proslavi su nazočili predstavnici Republika Kosova, Albanije, Sjeverne Makedonije, grada Rijeke kao i saborska zastupnica Ermina Lekaj Prljaskaj, te brojni Albanci koji svojoj svetici tradicionalno hodočaste na njen spomendan. Albanska zajednica u Primorsko-goranskoj županiji je dosta aktivna, ima jako dobre odnose počevši sa županijom, gradom, ali i nad biskupijom. I to smo pokazali 2018. godine kad smo postavili kip majke Tereze tu na Trsatu. Zašto smo izabrali Trsat? Zato što imamo jednu poveznicu između majke Tereze i Trsata, jer je ona 70. godina došla na Trsat i onda smo htjeli da je isto kao zaštitnica najpotrebitijih, bez obzira koje su nacionalnosti, rase i vjere, da bude tu i da bdije nad nama. U našoj županiji ima oko 2800 stanovnika, ali to je po starom popisu od 2011. godine. Ja mislim da će biti veći broj po novom popisu. Već 25 godina prošlo kako je umrla sveta majka Terezija Gondža Boadžiju i već nekoliko godina na Trsatu se obilježava taj dan kao jedno lijepo zajedničko slavlje zajednice Albanaca, grada Rijeke i Primorsko-goranske županije, kao i njihovih visokih predstavnika. Oni su i željeli da ovaj spomenik koji je tu postavljen 2018. kad je gvardijan bio fra Bernard Barbarić, bude jedna poveznica između hrvatskog i albanskog naroda, između katolika ali i svih drugih, da bude jednim znakom te čudesne osobe koja je zapravo u služenju onima najodbačenijima pokazala veliku ljudskost, ali i veliku vjeru i opredjeljenje za Isusa Krista. I to svjedočanstvo želimo obnoviti i proživljavati. Želimo da nam i svjedočanstvo majke Terezije bude poticaj da i mi nešto od toga življenja evanđelja i otvorenosti prema potrebnima i pokažemo i posvjedočimo. Suradnja Hrvatske i Albanije izvrsna je na mnogim poljima, čemu je zasigurno na neki način zaslužna i ova svetica, koja nam je pokazala put ljubavi, prihvaćanja i solidarnosti. Albania and Croatia enjoy excellent political relations. Albanija i Hrvatska uživaju izvrsne političke odnose. Čak i trend gospodarskog poslovanja ide vrlo dobro. Albanija i Hrvatska potpisale su dokument o strateškom partnerstvu od strane naša dva premijera, čime je još više promovirana i učvršćena naša ukupna suradnja. Cijenimo veliku potporu Hrvata u procesu integracije Albanaca u Europsku uniju. Dolazeći u Rijeku, želim naglasiti da Albanija i Rijeka imaju jako dobru suradnju. Have very, very good cooperation. Organizatori su istaknuli kako nas sveta majka Terezija iz Kalkute poučava da je glavni grad Indije i danas posvuda prisutan. U svakom gradu postoji jedna Kalkuta u kojoj žive ljudi u nehumanim uvjetima i potrebna im je ljubav za kojom svi žeđamo. Upravo u tome nam je ona upozorenje i poziv da se ogledamo oko sebe i upitamo kako mi živimo svoj život. Jesmo li doista ljudi koje Bog poziva da vide druge ljude i njihove potrebe i da tražimo svoj identitet u Gospodinu?